Poštovani gledatelji, sretan vam Božić. Vi gledate posljednje ovogodišnje izdanje emisije Živim zdravo. Dok je većina vas ušuškana u tople kuće u društvu najmilijih, uzmite u obzir da nije svima tako. Zato danas razgovaramo o blagdanskoj depresiji, nerijetko pojačanom i onom zimskom, poznatijoj kao winter blues ili zimska depresija koja predstavlja sezonski poremećaj ponašanja. S nama je danas Tanja Dejanović-Šagadin, psihologinja Psihološkog centra TESA, koja će nam o svemu reći više. Dobar dan, Tanja. Dobar dan. Evo, recite nam što je blagdanska depresija, kako se manifestira i kod kojih ljudi se javlja. Dakle, blagdanska depresija se javlja, naravno, kako ime kaže, tijekom blagdana i ima uglavnom ove simptome depresije koje mi inače prepoznajemo kao čitav niz taj depresivnih simptoma, znači sniženo raspoloženje, osjećaj tuge, usamljenosti, bezvoljnost. Mogu biti tu još i poremećaj spavanja, poremećaj hranjenja i tako slično. Ali najviše, kažem, ovo sniženo raspoloženje je nešto što je tipično za tu blagdansku depresiju. Što ljude koji pate od blagdanske depresije najviše smeta tijekom blagdana? Pa to su ti uzroci zbog čega se ona uopće javlja. Ono što se različiti su. Dakle, jedni dio je, recimo, kod starije populacije naročito izražena ova usamljenost. Dakle, da nema više onih ljudi s kojima su prije slavili blagdane ili kod ljudi koji stanuju daleko od svog nekakvog bivšeg doma i tako, koji osjećaju zapravo tu nekakvu usamljenost koja zapravo izaziva to loše raspoloženje. Dio ljudi im se javlja zbog nekakvih očekivanja, dakle što misle da to sve treba biti savršeno, pa onda im to se javlja zapravo kao nekakav rezultat nekakvih nerealnih očekivanja gdje zapravo očekuju sad će to biti divno vrijeme, kad se mi svi prekrasno slažemo, sve će biti super. A s druge strane, kad se nađu ljudi u krugu obitelji, onda je zapravo za očekivati da će biti nekakve živahnije obiteljske dinamike koja neće biti tako blistava i da zapravo nekakve stvari koje su problematične isplivaju. I onda u nesrazmjeru tog našeg očekivanja i tog što se događa mogu biti još onda dodatno tonuti. Imaju i drugi razlozi, ne znam, ovo pretjerano trošenje u vrijeme blagdana ili nekakva nemogućnost da priuštim drugima sve to što ja to hoću i tako. Zapravo taj dio nekakvih nerealnosti naše u smislu neusklađivanja naših nekakvih očekivanja i toga što mi želimo sa nekim našim mogućnostima. Da li ta depresija ima nekakve svoje stupnjeve? Da li postoje lakši oblici depresije i teži? Kako se liječi? Ovako, blagdanska depresija konkretno najčešće traje nekoliko dana do par tjedana. Ona najčešće ne ide u ovu kliničku sliku depresije, osim kod ljudi koji prethodno imaju sklonost. Dakle, ljudi koji su inače pate od depresije, naravno da su pod pojačanim rizikom i za vrijeme blagdana. I u tim situacijama onda češće zapravo da to bude nekakav početak nekakve depresivne epizode koja onda dulje traje. I tu je zapravo važno obratiti više pažnju na ovo sniženo raspoloženje je jedan dio. Ali ono što je gubitak volje, energije i ovi neki poremećaj, mi to kažemo, potreba, dakle spavanja, hranjenja, seksualne i svi ti znači nekakvi bazičnih naših instikata zapravo, ti poremećaji na neki način ukazuju da mogu se javiti dublji problemi i da može se razviti zapravo nekakva dublja i naravno trajanje, koliko to dugo traje. Blagdani kada prođu, vjerojatno prolazi i depresija. Znači ovo kada ostane, potrebno je zatražiti liječničku pomoć. Tako je, kad to traje dulje vrijeme, znači sasvim sigurno preko nekoliko tjedana ili tipa više od mjesec dana, onda je dobro potražiti liječničku pomoć, tim više što ta prave depresije, dakle često imaju nekakvu kemijsku podlogu koja se može pojačati ako to dulje vrijeme traje, tako da onda je zapravo dobro reagirati ranije, jer je onda lakše zapravo omogućiti nekakvu brži oporavak. Koliko je blagdanska depresija, pogotovo ova božićna, u vezi sa zimskom depresijom, poznatijom i kao winter blues, obzirom da pada u prosincu, u hladno vrijeme? Kako je to povezano? Nekakvi povodi su različiti. Dakle, ovdje su više očekivanja. Kod ove zimske depresije više ovaj nekakav meteoropatski učinak, znači toga nedostatka svjetla i sunca i tog sivila koje razvija zapravo te depresivne simptome. Ali ono što je sigurno da ta zimsko stanje pomaže da se zapravo blagdanska depresija razvije. Zato što kod ljudi koji već unaprijed pate od ovog dijela neraspoloženja zbog zime i zbog nedostatka svjetla, onda zapravo imaju veći ovaj nekakav neraspoloženi stav prema životu koji im se u to vrijeme razvija, im pomaže da negativnije vide ove neke stvari koje su vezane za blagdane. Evo pogledajmo iduću priču.
I dok će većina ovih dana uživati u blagdanskoj atmosferi i blagodatima blagdanske trpeze, sjetimo se da među nama ima ljudi koji bi ove, ali i svake blagdane najradije prespavali ili pobjegli daleko gdje nikoga ne poznaju. Ti ljudi pate od blagdanske depresije. Ali izgleda da ni njima nije najteže. U idućim minutama pogledajmo priču iz Švedske. Što je to što u ovom zimskom periodu, osim blagdana, muči stanovnike daleke zemlje? Krug obitelji. Krug obitelji uvijek. Uvijek. Tako su naučeni, Malena. U krugu obitelji svakako. Uvijek se blagdanima veselimo, Božiću. Krugu obitelji. Svoje obitelji. Imam muža, sina, 2 unučadi, snahu, zeta, kćer i još 2 unučadi. Samo. Nemam nikoga. Po svojoj naravi blagdani su vrijeme radosti i mira. Nažalost, ne za sve. Hladni magloviti dani bez sunca kao da sami po sebi nisu dovoljni za bezvoljnost. Sve više ljudi u zimskom predblagdanskom periodu osjeća blagdansku depresiju. Posebno oni koji nemaju nikoga uza sebe. Samoća je najveći neprijatelj. To samo mogu reći, ništa drugo. Znate šta je, ne osjećam ja depresiju, jer od toga je, stalno gledam da ruke zaposlim, jer to kažu psiholozi da je to najbolje. Međutim, teško vam je kada sa obitelji niste. Ako nije samoća, uzrok je potrošačko društvo u kojem živimo, a koje se nameće iz svakoga izloga, naročito ovih dana vrišteći: kupi me, kupi me, kupi me. U nedostatku novca imperativ bjesomučne predblagdanske histerije i potrošnje mnoge dovodi do ludila. Vrlo je tanka granica do depresije. Pa malo smo navikli da malo previše trošimo, a nemamo. Osjeća se i to jako. Valjda zbog nedostatka posla, novaca, sve to utječe na svako blagodanje, na sve život, na život ljudi, na sve moće. I dok se od vas očekuje radost i blagost, a zapravo biste najradije pobjegli glavom bez obzira negdje daleko gdje vas nitko ne vidi, ne očajavajte. Ima još takvih. Idemo nakratko do Skandinavije. Uz blagdansku depresiju Šveđani pak imaju još jedan problem zajednički cijeloj populaciji. S nedostatkom dnevnog svjetla tijekom zimskih mjeseci teško je preživjeti dan. Magnus je redovan klijent svjetlosnog kafića u Štokholmu gdje dolazi po svoju dnevnu dozu terapije plavog svjetla. Zbog refleksije, kada ga odjene, ovaj mu ogrtač priskrbi više svjetla. Iako je ova svjetlost slabija nego tijekom sunčeva dana, 100 puta jača nego količina u uobičajenom zatvorenom prostoru. Zima ovdje. Ustajanje rano ujutro i odlazak na posao po mraku. Kad iziđem iz svog ureda još uvijek je mrak. Stoga i tih nekoliko sati svjetla ne vidiš jer si zatvoren. Ne dobijaš svjetlo koje ti je potrebno. Oko 20% Šveđana, što je oko 2 milijuna ljudi, pati od zimske depresije, poznatije i kao sezonski emocionalni poremećaj. Vlasnik ovog kafića i sam još od studentskih dana pati od ovog poremećaja. Ljudi više ili manje pate od ovog poremećaja. Neki ozbiljnije pa više osjećaju problem. Kvaliteta života znatno im pada. U štokholmskoj bolnici svjetlosna terapija postala je rutina. Ipak niti ona nije uvijek dovoljna u borbi s depresijom. Znanstvenici tvrde da su sjevernjaci zato sami krivi. Kao vrsta stvoreni smo za ekvator, to jest 12 sati svjetla i 12 sati mraka. I sami smo si krivi što smo se od toga makli. Što si dalje od ekvatora, sve više problema imaš. Tako će zbog geografskog položaja ovaj problem i dalje dovoditi Šveđane u svjetlosne kafiće u potrazi za svjetlijom stranom života. A mi, s obzirom na idealan položaj što se ekvatora tiče, trebamo promijeniti samo negativan način razmišljanja kako bi Božić bio ono što on u suštini doista jest. Slavlje rođenja, a ne potrošnja. Gospođo Šagadin, što je sezonski emocionalni poremećaj i koliko je on povezan sa blagdanskom depresijom? To je zapravo ovo što mi zovemo winter blues ili zimska depresija. Ona se javlja zbog nedostatka svjetla, najčešće tako se nekako tumači. I zapravo ovo što je spomenuto u ovom prilogu terapije svjetlom su ono što najčešće i pomaže. To je razlikuje u odnosu na ove neke duge depresivne poremećaje, jer se zapravo puno češće radi ova terapija svjetlom, izlaganje sunčevoj svjetlosti, nego nekakvo uzimanje lijekova, što je uobičajeno zapravo u drugim oblicima depresija. Vezano je znači za zimsko razdoblje i vidi se ovo da u područjima gdje to zimsko razdoblje dulje traje, gdje su skraćeni ovi, gdje ima puno tog
tih noćnih dana, zapravo bez puno sunca, da se pojačava i da više ljudi pati od toga. Koliko ljudi u Hrvatskoj znaju da svjetlosna terapija ako takva uopće postoji, da si mogu pomoći u zimskom periodu? Pa mislim, ljudi znaju da im odgovaraju dani kad ima sunca. To je ono što ja čujem od svojih klijenata. Dakle, danas je sunčan dan, odmah se osjećam bolje. To je, i primjećuju to kod sebe da recimo dugo već traje, pa zbog toga već tonem, recimo. I mislim, to ne samo da ljudi prepoznaju, to je 1984. je to postalo, znači, klasificirano i počelo se dijagnosticirati pod tim nazivom, ali ljudi to prepoznaju od davnina. Mislim, i ova priča sa Božićem i svjetlima i sve skupa, to je zapravo jedan način borbe protiv upravo te zimske depresije i sivila. Postoje li ljudi koji češće oboljevaju od kako blagdanske depresije, tako od zimske depresije, odnosno winter bluza? Da li su to muškarci i žene? Koja je to populacija? Dakle, općenito žene su te koje više oboljevaju od depresija svih oblika. Dakle, i u tom smislu one su čak 2:1, pa čak u nekim istraživanjima i više od toga. Dakle, do 4:1. O čemu ovisi? O mnogo toga. Dakle, jedan dio je odgojni. Žene se više upućuju prema tome da su kritičnije same prema sebi, da više gledaju prema unutarnjim uzrocima, što pogoduje ovom depresivnom načinu razmišljanja. S druge strane, neke osobine ličnosti tipa perfekcionizam, osjećaj bespomoćnosti s onim što mi se događa. Dakle, sve je to nešto što potencira našu moguću pojavu depresije. A s druge strane, kod muškaraca se vidi nešto češće opet ovo društveno uvjetovano. Dakle, ženima se više dopuštaju negativna raspoloženja i da se osjećaju loše i s tim mogu dobiti nekad dodatnu i pažnju. A kod muškaraca je puno češće da kad se loše osjećaju da krenu prema nekakvim drugčijim oblicima ponašanja. Dakle, idu prema agresivnom ponašanju, prema sredstvima ovisnosti. To je u društvu nekako prihvatljivije. Dakle, češće će pit kad se loše osjećaju, što žene će ipak nešto rijeđe raditi. Ako znamo da imamo sve preduvjete da bi mogli dobiti neki oblik ove depresije, ajmo reći lakši nego nekakav teži oblik, na koji način si možemo pomoći? Pa jedna od stvari, recimo ovaj perfekcionizam, to je nešto što ja kad radim s roditeljima jako naglašavamo da to kod djece ne njeguju. Dakle, jer to jako ide na ovaj osjećaj da nikad nije dovoljno dobro što god da napravim i zapravo taj osjećaj svoje uspješnosti i nekakvog zadovoljstva s onim što sam postigao nestaje zapravo, jer nikad nije dovoljno dobro, nikad nisam zadovoljan i ta samokritičnost izrazita, znači. I s druge strane, njegovanje jedne pozitivne slike o sebi, dakle da pazimo i na samogovor između ostalog, što mi sami sebi govorimo, koliko kritiziramo sami sebe. Hoćemo li kad nešto pogriješimo sami reći ja sam niš koristi ili ćemo reći ok, događa se i popravit ću to sljedeći put, vidjet ću. Znači način na koji mi objašnjavamo stvari koje nam se događaju u životu. Znači što više se filati sa pozitivnim mislima. I s druge strane je ova asertivnost. Dakle, kad se ja trudim u životu zauzeti se za sebe, ne puštam da neko prelazi moje granice, nisam agresivan pa da se osjećam krivnju zbog toga kako se ponašam prema drugima, onda je zapravo puno veća šansa da ću biti zadovoljan sa sobom, a to je neki preduvjet zapravo da ova depresija se puno teže pojavi zapravo. Evo, vi radite u psihološkom centru TESA u Zagrebu, na glavnom Zagrebačkom trgu. Recite nam nešto o centru, koliko dugo postoji, koliko psihologa ima u udruzi i koliko često ljudi zovu. Da li sada tijekom blagdana baš i više nego prije? Dakle, mi smo stručna udruga psihologa i postojimo još od 1991. Krenuli smo sad našim telefonom za psihološku pomoć tad zbog ratom pogođene populacije. A od tad, znači već 21 godinu, telefon svakim radnim danom od 10 do 10 radi i na telefonu je dežuran psiholog. To je zapravo jedina linija telefonske pomoći gdje dežuraju stručni pomagači, znači nisu studenti ili nekakvi priučeni. I mogu nas nazvati svi ljudi koji imaju nekakve potrebe za psihološkom pomoći. Uz to imamo internet savjetovanje i mogućnost savjetovanja uživo. Ono što je tu, što se tiče samih ovih blagdana, mi primjećujemo taj dio. Da su periodi prije blagdana, nekoliko dana prije blagdana, obično pojačano zvanje i da ljudi upravo se javljaju s ovim problemima usamljenosti, straha. Šta kažu onda najčešće? Kad nazovu kažu mene muči što? Najčešće su usamljeni. Dakle, ovaj dio nezadovoljstva ili straha od toga kako će ti blagdan izgledati. Znači, kako ću ja provesti jer nisam s nekim ljudima, svi će biti tamo nešto. To su isto nekakva nerealna očekivanja kako će svi drugi biti sretni, a samo ja neću. To je isto nešto gdje zapravo nije istina. Mnogi ljudi tijekom blagdana se ne osjećaju ništa sretnije nego inače u životu. Uvijek mislimo da je drugima bolje nego nama. Tako je, to je ona
ona djevojčica sa žigicama, jel, koja gleda kroz prozor, takav neki osjećaj jadan sam ostavljen. Što zapravo isto nije realno, jer zapravo postoji veliki broj ljudi koji isto tako ili nemaju s kim provesti blagdane ili imaju neki mali krug i da to ne znači da ja sad moram provesti sa 10 članova svoje obitelji u nekakvom euforičnom raspoloženju, jer to je zapravo jedna onako slika koja najčešće nije istinita. Tako da tu jedna realnost isto pomaže u tome. I s druge strane, organizacija tog vremena na način na koji nama zapravo može donijeti neke koriste, nama bude lijepo i ugodno, možda ne baš po slici nekakvog filmskog Božića, ali da to nama bude lijepo i ugodno vrijeme. Koliko sada, da li se više javljaju stariji ljudi ili mlađi, da li zovu uopće mladi ljudi u udrugu? To dosta ovisi sad o vrsti telefona. Dakle, ovi neki telefoni koji su specijalizirani za djecu, njih više djeca zovu. Nas zovu uglavnom odrasle osobe, puno više žene. Dakle, to je ono što mi inače znamo, da psihološku pomoć i općenito taj oblik rada žene više traže, ne zato što im to više treba, nego zato što je to njima prihvatljivije. Dakle, i društveno je negdje su naučene na to da razgovaraju s drugim ljudima o svojim problemima, da se i izjadaju i s druge strane da traže više pomoć. Tako da oko 70% naših korisnika jesu žene. Na telefonu nam su više ovi odrasli ljudi i starije osobe. I sad kažem, u ovo vrijeme pred blagdana dosta ima tih starijih ljudi, ljudi koji su sami, ljudi koji su ostali sami tipa zbog razvoda, zbog smrti, gubitka i ovakvih nekakvih stvari. Ljudi koji su negdje na marginama društva, recimo psihički bolesnici koji su kronični pa onda su isto tako negdje izolirani i usamljeni, oni isto dosta zovu. Inače, ali isto tako pojačano u ovom periodu jer im je... Vi njima u principu dajete terapiju nekako preko telefona, to je terapija razgovorom. Da li zovu onda i češće nego jedanputa? Da li imate podatke, da li im uspijete pomoći ili zovu u nedogled? Za neke da. Dakle, za neki zovu jednokratno. Mi imamo tu evidenciju otprilike nekakvu našu da znamo, kakav je naš dojam, je li taj zvao prvi put ili nešto tako, anonimno je to sve, ali to služi našoj nekakvoj bazi podataka i našem evaluaciji našeg rada, ali neki ljudi to znamo. Mislim, imamo savjetovatelji koji rade u fiksnim terminima, tako da je moguće tipa ako zovem četvrtkom, razgovarat ću sa, ne znam, Tesom i u njenom terminu. Dakle, to se dogovori sa savjetovanjem. Ima ljudi koji tako kontinuirano rade. Iz Zagreba, ali naročito još ljudi koji su iz nekih područja gdje nemaju zapravo dostupnu psihološku pomoć. Ili im nije ugodno to potražiti. Dakle, ovo je nekako manja je ta stigma odlaska nekome koja naravno ne bi trebala postojati, ali kod nekih ljudi i u nekim skupinama uopće postoji još uvijek. Evo, dobro je znati da ljudi u svakom slučaju mogu negdje nazvati i potražiti pomoć, vašu udrugu, udrugu Tesa. Hvala vam najljepša na gostovanju. Hvala vama. Ostanite s nama i u nastavku emisije i nakon kratke pauze.